Nastavljamo. Evo naša svaka tribina bila je posjećena sa uvaženim gostima iz državnih tijela, braniteljskih udruga proizašlih iz Domovinskog rata, generalima, akademicima, znanstvenicima, kao i mnogima između vas koji ste davali svoj doprinos u stvaranju i obrani i integritetu naše domovine Hrvatske. Pa dopustite da pozdravim naše uvažene i današnje goste među nama. Pozdravio bih izaslanika predsjednice Republike Hrvatske, posebnog savjetnika za branitelje, gospodina Antu Deura. Izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, predstavnika Ureda predsjednika Vlade, gospodina Zvonimira Frku Petešića. Saborskog zastupnika i predsjednika Saborskog odbora za vanjsku politiku, gospodina Miru Kovača. Ministra hrvatskih branitelja, generala Tomu Medveda. Izaslanike potpredsjednika Vlade i ministra obrane generala Damira Krstičevića, načelnike Upravi za obranu politiku Darka Markovića i Jasno Šikić. Izaslanika gradonačelnika grada Zagreba, pročelnicu Ureda za branitelje, gospođu Vesnu Helfrich. Državnu tajnicu, oprostite, trebao sam je prije, državnu tajnicu u Ministarstvu hrvatskih branitelja Nevenku Benić. Izaslanika predsjednika Hrvatskog generalskog zbora, gospodina Pavla Miljavca, tajnika Hrvatskog generalskog zbora, generala Marinka Krešića. Pozdravljam sve članove Hrvatskog generalskog zbora, naše prijatelje, generale pobjedničke vojske. Posebna mi je čast, dragi sudionici ove naše tribine, pozdraviti sa velikim poštovanjem prvu damu obitelji Nikoljer, majku našeg dragovoljca, branitelja, heroja u Vukovaru, gospođu Linije Furnier. Pozdravljam i Herve Rosoa koji je učinio sve kontakte da nam majka, brat danas ovdje prisustuju, kao i njihove bliže članove obitelji i prijatelje Ivu Letina, Solange Barišić, Tomislav Vuk, Zdravko Marušić i Osor Barišić. Pozdravimo ih kao članove obitelji. Pozdravljam sve predstavnike i članove udruga proizašlih iz Domovinskog rata, kao i sve ostale drage goste. Poseban pozdrav novinarima i medijima koji se nalaze ovdje. Draga gospodo, današnja naša tribina pod nazivom Hrvatsko-francuski odnosi kroz povijest, predstavit ću vam i naše govornike koji će nešto kazati o 200-ljetnici francusko-hrvatske povijesti u kojoj su bili uključeni naši mladići koji su odlazili iz Ilirske Hrvatske istanom kolonom, borili se za slobodu i demokraciju i francuskih nacionalnih interesa, ali i slobodu i demokraciju u Europi. Jedan od tih naših, možemo reći, Slavonaca, bojnika u to vrijeme je Marko Plemeniti Silarić, koji je postao i počasno imenovan za brigadnog generala francuske vojske. Počimamo danas i sa tom tribinom, odnosno tim dijelom tribine, do našeg ili francusko-hrvatskog bojovnika, ratnika, odnosno dragovoljca i branitelja Jean-Nicole Michel, koji je kao branitelj došao u Hrvatsku i sa vlakom otišao u Vukovar, gdje je se pridružio
dragovoljačkim odredima, a nakon toga i oružanim postrojbama Hrvatske države ili Hrvatske vojske, gdje je i dao svoj život za obranu Vukovara, ali i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske. Pa dopustite samo da kažem da će naši današnji govornici biti stožerni brigadir Rajko Dumančić, dragovoljac Domovinskog rata i koji je od prvog dana uključen u hrvatski pokret. Govorit će nešto o Hrvatskoj u doba Napoleona. Predavanje je posvećeno hrvatsko-francuskom generalu Marku Plemenitu Slivariću Herluškom, predavač bojnik Mario Kalan, član, odnosno dragovoljac Domovinskog rata, bojnik Hrvatske vojske, gdje je uključen kroz 123. brigadu i dao veliki doprinos. Ulogu i značenja francuskih državljana u Domovinskom ratu naš uvaženi i nada se poznati general zbora Ante Rosov. Da bi zaokružili tu priču i da bi politički dali jedan ton o francusko-hrvatskim odnosima, ne samo kroz povijest, nego i kako je bila i onda, jedna od kompetentnih osoba koja je i doktorirala u Sorboni, dr. Miro Kovač će nam kazati na tu temu o povijesnim zbivanjima, odnosno politici ili francusko-hrvatskih odnosa. Gospodine Kovač, lijepi pozdrav. Nakon toga ćemo kazati koju rečenicu o životopisu ili životnom dijelu Žana Michela Nicolliera. Pročitat će nam to naša uvažena dama, odnosno volonterica naših hrvatskih ratnih veterana, Marina Jakšić. Poslije toga ćemo uručiti zlatnu plaketu majci pothumano našem heroju i vitezu Jean Michel Nicollier. Ovdje je njihov bista koja je svakako na platnu. I ovim načinom ja završavam ovaj dio i molio bi prvog predavača, stožernog brigadira Rajka Dumančića, člana Hrvatskog generalskog zbora, da počne sa svojim predavanjem. Gospodine Dumančić, izvolite. Srećno Bog vas svijetu. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, pozdravljam sve nazočne. Dobro, samo malo. Pozdravljam sve nazočne, a posebno majku brata Jean-Michela Nicolliera, gospođu Lilian Fournier i njenoga sina, brata Paula. Tema moje prezentacije je Hrvatska u doba Napoleona. Tu je prikazan kratki sadržaj izlaganja. Odredit ćemo 4 cjeline: Vojna krajina, Napoleon Bonaparte, Ilirske provincije i Bečki kongres. Započet ćemo sa Vojnom krajinom. Oj krajino, krvava haljino, pjevali su krajišnici. Glavni razlog osnivanja krajine je obrana od Osmanlijskog carstva. Značajan povijesni događaj koji je doveo do osnivanja Vojne krajine bila je Mohačka bitka 1526. godine između Hrvatsko-ugarskog kraljevstva i Osmanlijskog carstva. Hrvatsko-ugarske snage nakon teškog poraza od osmanlijske vojske ostale bez kralja. Kralj Ludovik II se utopio, a Sulejman Veličanstveni krenuo u nova osvajanja. U Hrvatskoj i Ugarskoj su se rasplancale dinastijske borbe između pristaša Habsburgovaca Ferdinanda i Ivana Zapolje. Konačno je Hrvatski sabor, zbor hrvatskog plemstva, 1526. godine u Cetingradu, nazvan Cetingradski sabor, izabrao austrijskog nadvojvodu Ferdinanda Habsburškog za hrvatskog kralja. To je donešena Cetingradska pobjeda. Ferdinand štiti prava Hrvatskog kraljevstva i snosi dio vojnih troškova za obranu zemlje. 1579. godine nadvojvoda Karlo, danas bi rekli gradi vojnu utvrdu,
najsuvremeniji u tom vremenu, moglo bi se reći da je to zapravo transfer tehnologije u današnjim modernim izražajima. I ta njegova tvrđava dobiva ime Karlovac. Doneseni su Vlaški statuti 1630. godine. Ti Vlaški statuti reguliraju, znači, kojim Vlasi zadržavaju svoje povlastice koje su imali u Osmanlijskom carstvu. Reguliraju odnos vlaških doseljenika iz Osmanlijskog carstva, stvaranje novog vojnog staleža, obveza služenja vojnog roka, pogranične straže, sloboda seljacima i vojnicima, ukidaju se feudalne obveze. Vojna krajina je pod austrijskim vojnim zapovjedništvom sa sjedištem u austrijskom Gracu. Tada već naše hrvatsko plemstvo, hrvatska država je zapravo eksteritorijalno već izgubila taj dio. Borbe se nastavljaju kroz dva stoljeća, što će znatno siromašiti Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo, potaknuti selektivna stanovništva prema zapadu, te kasnije dovesti do znatnog miješanja stanovništva u opuštenim krajima. Sljedeći slajd. Ostaci ostataka Hrvatske države. Relikvija. Ova karta bi trebala biti prikazana u svim školama. Svaki, po meni, intelektualac bi trebao znati kako je to bilo nedavno i kako je to danas. Trebala zaista biti jedna velika pouka da nas se više nikad ne dogodi tako razvojena Hrvatska, jer i nakon što je bila podijeljena između dvije dinastije, vidite nešto kako izgleda Hrvatska država. Znači, Hrvatsko-slavonska vojna krajina zelenom bojom seže od Jadrana pa do Transilvanije. Idemo dalje. Hrvatske zemlje prije, znači identična karta, jedino gdje vidimo Dubrovačku republiku, dobro se vidi Mletačka republika i Dubrovačka republika i možete i dalje vidjeti, znači,